Hvala. Evo, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Ispred svih suvlasnika koje je gospodin Zovko nazvao takozvanim manjinskim suvlasnicima shopping centra Importane centar, htjeli bismo prenijeti onu osnovnu poruku danas, a nastavno na nedavne napise u medijskom prostoru da se taj shopping centar namjerava zatvoriti. Suvlasnici danas cijeloj hrvatskoj javnosti žele poručiti kako isti ne daju svoje poslovne prostore dok god su živi. Oni danas brane svoju imovinu, imovinu njihove djece i njihovih unuka koji su jako, jako skupo platili. Zadnjih 30 godina su izvrgnuti, odnosno podvrgnuti netransparentnom poslovanju kako većinskog vlasnika, kako to sam sebe gospodin Zovko naziva, tako i zajedničkog upravitelja Importane centar d.o.o. Naime, upravitelj koji upravlja i njihovim poslovnim prostorima bi trebao poduzimati radnje koje su u interesu svih suvlasnika jednako. Međutim, to nije tako. Ne samo da je takozvani većinski vlasnik oduzeo njihove zajedničke dijelove nekretnina i pripojio ih svojima, isti čini razliku u odnosu na različite kategorije suvlasnika i nameće im plaćanje zajedničke pričuve u različitim visinama, što zakonom nije dopušteno. Dakle, pojedini suvlasnici plaćaju 6 ili 8 eura, neki plaćaju 12, a ima suvlasnika koji plaćaju čak 25 eura po kvadratu zajedničke pričuve. Međutim, nije to ono što je najveći problem, između ostalog. Veći problem od toga je netransparentnost u poslovanju upravitelja Importane centar d.o.o., a zbog kojega su suvlasnici odlučili pokrenuti niz postupaka pred nadležnim sudovima. Dakle, suvlasnici u zadnjih 30 godina nikada nisu dobili račune temeljem kojih im se obračunava zajednička pričuva i troškovi održavanja centra. Ti troškovi su najveći, odnosno najskuplji u cijeloj državi. Niti jedan shopping centar u Republici Hrvatskoj nema toliko visoke troškove upravljanja. Ne samo da upravitelj ne dostavlja račune, niti transparentno obračunava troškove koje su potrošili nakon što su potrošeni, suvlasnici te troškove plaćaju unaprijed. Osim što suvlasnicima ne dostavljaju račune, upravitelj to isto ne dostavlja niti gradu Zagrebu, koji je jednako tako suvlasnik, kao i trgovačko društvo Importane d.o.o. Dakle, vi tu vidite jednu razliku koju čini u odnosu na različite kategorije suvlasnika. Problem, jedan od osnovnih problema je također oduzimanje njihovih zajedničkih dijelova bez ikakvog pitanja. Dakle, trgovačko društvo Importane kao većinski vlasnik i trgovačko društvo Importane centar d.o.o. kao upravitelj nikada u ovih zadnjih 30 godina nije tražio suglasnost i jednog vlasnika za poduzimanje poslova koji predstavljaju izvanrednu upravu. Za te poslove je potrebna suglasnost 100% suvlasnika. Ne samo da suvlasnici do 6. mjeseca nisu vidjeli etažni elaborat, vjerojatno kako bi utvrdili koliko zapravo njihovi poslovni prostori imaju kvadrata, i to zato jer im Importane d.o.o. unatoč tome što su platili svoje poslovne prostore 90. godina, nije dao tabularnu izjavu kako bi mogli prenijeti svoje vlasništvo u zemljišnim knjigama. Nekim suvlasnicima to nije učinio do danas. Dakle, elaborat o etažiranju, isprave temeljem kojih su upisani poslovni prostori, isprave temeljem kojih je utvrđeno i određeno zajedničko vlasništvo predmetnog poslovnog prostora, suvlasnicima nije omogućeno da imaju uvid u iste. Nedavno u 5. mjesecu ove godine, dakle 23. je bio sastanak, jedan od rijetkih, sa upravom, gdje je odgovorna osoba Importane centar d.o.o., odnosno gospodin Denis Zovko, izjavio, znači javno pred svjedocima, da će
se potruditi da donesu odluke kako bi i garaže počele plaćati zajedničku pričuvu.